Baroče, dragi gledatelji, dobrodošli u vijesti Dubrovačke televizije. Evo što smo za ovaj put izdvojili. Tehnička vlada krajem prošle godine izdala građevinsku dozvolu razvoj golfu. Ovo je tek jedan mini dozvola u odnosu na sve one koje predstoje, dakle tih svih 232 dozvole koje će se događati u budućnosti. Vjernici se korizmom pripremaju za Uskrs. Zapravo, korizma je pa svojevrsna duhovna obnova. Dubrovačko sveučilište za smjer turizam jezike nudi samo kao izborne predmete. Mislim da bi se trebalo na svim odjelima učiti što više jezika, ne samo na turističkom. Krajem 2015. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja izdalo je građevinsku dozvolu gradu Dubrovniku kojega zastupa razvoj golf. Znači li to da uskoro počinje gradnja golf igrališta, saznajte u prilogu koji slijedi. 23. prosinca tada već tehnička vlada izdala građevinsku dozvolu za izgradnju vodoopskrbnog cjevovoda športsko-rekreacijskog centra s golf igralištem te rekonstrukciju ceste od magistrale do Bosanke. Ovo je tek jedan mini dozvola u odnosu na sve one koje predstoje, dakle tih svih 232 dozvole koje će se događati u budućnosti, i to je jedan od početaka realizacije projekta Golf Park na Srđu. Iako bi se po dozvoli dalo zaključiti kako je cjelokupan projekt dobio zeleno svjetlo, iz grada to opovrgavaju. Građevinska dozvola obuhvaća prilaznu cestu koja je duga 418 metara i za samo taj dio je izdana ova građevinska dozvola. Grad Dubrovnik ovlastio razvoj golf za ishođenje potrebnih dozvola i to bez prethodne rasprave na gradskom vijeću. Suglasnost gradskog vijeća nisu morali dobiti za navedenu dozvolu jer njih obvezuje jedino suglasnost za rekonstrukciju tvrđave Imperijala. Iz grada ne vide ništa loše u tome što ih zastupa razvoj golf. Grad Dubrovnik, odnosno zastupan po gradonačelniku zajedno sa našim pravnim službama, dali su, znači, da u ime i račun grada Dubrovnika razvoj golf može raditi sljedeće radnje, ali o trošku, što je važno napomenuti, o trošku razvoja golf. S druge strane, članovi kandidacijske liste grupe birača Srđe grad napominju kako je bitno uzeti u obzir da je građevinska izdana na temelju lokacijske dozvole koju smatraju nevažećom, jer u njoj nisu upisani brojevi čestica zemlje. Praktički lokacijska dozvola je data za lokaciju koju imate kao Dubrovnik i ostali kao Gruž i tako dalje, a zapravo uopće ne znate o kojim se česticama radi. Drugim riječima, bilo koji dokument koji izvodite iz njega, znači građevinsku dozvolu u kojoj navodite čestice zemlje koje ćete koristiti, je zapravo potpuno nelegalan. Kako bi to dokazali, Srđevci su pokrenuli upravni spor. Čitav ovaj projekat je toliko na klimavim nogama da je po našem mišljenju samo pitanje vremena kada će on pasti. Franković pak misli kako se Ministarstvo graditeljstva nije ogriješilo o zakone. Jest bila tehnička vlada istina, ali Ministarstvo graditeljstva kao nadležno tijelo mora odrađivati svoje poslove sukladno pravilima struke i u trenucima dok je na vrhu vlasti, odnosno vlade Republike Hrvatske, tehnička vlada. Nedostatak transparentnosti i nelogičan slijed događanja vezan za realizaciju projekta golfa na Srđu, Dubrovčane nave da sumnjaju dobre namjere investitora. Srđevci su pak sigurni kako je projekt većih razmjera nego što je to javnosti predstavljeno. Logika čitavog ovoga, da tako kažem, kriminalnog procesa, u kome nažalost sudjeluje velika većina ljudi koji upravljaju gradom Dubrovnikom, jest u tome da ukoliko padne jedna stvar, pašće sve druge. To je jedna vrlo složena i vrlo jaka mreža potpomognuta koje kakvim investitorima. Da bi projekt golfa na Srđu uistinu krenuo, potrebno je ishodovati još preko 200 građevinskih dozvola. Neupitno je hoće li do toga doći ukoliko Upravni sud presudi u korist Srđevaca i poništi lokacijsku dozvolu. Čistom srijedom ili pepelnicom započinje vrijeme korizme. Kako na 40-dnevno odricanje gledaju svećenici, a kako sugrađani, doznajte u prilogu. Pepelnica ili čista srijeda je kršćanski spomendan kojim započinje korizmeno razdoblje, a slavi se 40 dana prije Uskrsa. To je dan pokore, razmišljanja, nemrsa i posta kojim se vjernici pripremaju za nadolazeće razdoblje. No samo poimanje korizme je mijenjalo se kroz vrijeme. Danas započinjemo s korizmom. To je 40-dnevni jedan događaj, odnosno priprema za ono glavno pashalno tajstvo, to je muka, smrt i uskrsnuće Gospodnje. Započinje korizma pepelnicom, čistom srijedom, to je današnji dan, i završava uoči svete mise na Veliki četvrtak, odnosno mise posljednje večere.
Iako je među vjernicima uvriježeno mišljenje kako je bitak same korizme odricanje, Don Marinko pojašnjava kako je riječ o puno složenijem procesu. Nije ovdje važno to neko izvanjsko odricanje, pa onda jedva čekamo Uskrs kako bismo se ponovno vratili tim navikama. Koliko je važno duhovno obraćenje, odnosno pripremanje svojeg srca za korizmu. Evo ja potičem zapravo sve vjernike, na osobit način evo naše građane grada Dubrovnika, da pokušaju odraditi svojevrsnu 40-dnevnu duhovnu obnovu kako bi pripremili svoje srce za taj Uskrs, ali kako? Svjesni svojeg križa na leđima, s osmihom na usnama i sa svjetlom u srcu. Nameće se pitanje što sama crkva, uvjetno rečeno, traži od svojih vjernika u ovom razdoblju pripreme za najveći katolički blagdan. Mnogi ljudi se pitaju pa što crkva traži u korizmi. Zapravo, korizma je svojevrsna duhovna obnova koja traje 40 dana kako bismo pripremili svoje srce na središnji događaj crkvene godine. Najveću svetkovinu zapravo u crkvenoj godini, to je nedjelja Uskrsnuća Gospodnjega, odnosno Uskrs. U crkveno-religijski aspekt korizme i Uskrsa važan je i onaj građanski koji prikazuje kako sami vjernici doživljavaju korizmu. Za mene predstavlja korizma jedno ozbiljno vrijeme kao redovnice, a inače mislim i svih ljudi ovoga grada, da vidimo, da malo sebe nekako sredimo svoj život prema Bogu, prema ljudima, prema onima s kima živimo. Da ljudi nešto shvate, da treba promijeniti način života. Korizma, pa dobro, neka vrsta drugog življenja, malog nekog odricanja i sve ukupno. Za mene korizma predstavlja u tih 40 dana se odriče nečega što kroz cijelu godinu nisam, na primjer, slatkoga, alkohola i tako. Davam nešto od sebe u tih 40 dana što ne dam kroz cijelu godinu. Vrijeme duhovne obnove koju bi korizma trebala predstavljati, krivo poimanje često odvede u sfere površnog. Upravo iz tog razloga važno je shvatiti bit ovog razdoblja. Često puta se nama događa da zapravo korizmu shvaćamo kao jedno razdoblje u kojem bi se trebali odreći onog dobrog i potrebnog, a to je hrana i piće, a rijetko se odričemo onog lošeg i nepotrebnog. Čista srijeda prilika je započeti s procesom obnove misli i dijela, ali i usmjeriti se prema općem dobru. Iako su Dubrovčani već navikli na razne kulise po gradu, drvena konstrukcija na ulazu od pila nije dio filmskog seta. Riječ je o privremenom pontonu koji je postavljen zbog završne faze restauracije drvenog dijela mosta. Nositelj ovog projekta, Društvo prijatelja Dubrovačke starine, dugo je čekalo rješavanje administrativnih, ali i problema s projektantima kako bi započeo s radovima. Kako stvari za sada stoje, daljnjih zastoja neće biti, a radovi će završiti do početka sezone, poručuju iz društva. Neke baze su već završene kao zatege, a sada radimo injektiranje i obnavljamo onaj drveni mostić, pa zato sad vidite i ponton tamo privremeni. Nakon toga bi išle i oni bočni zidovi prema parku i podnožje mosta uz ušminkavanje. U Dubrovniku konobari i kuhari nakon trogodišnjeg obrazovanja znaju više stranih jezika od jednog magistra poslovne ekonomije. Iako zvuči nevjerojatno, Dubrovačko sveučilište na odjelu za turizam jezike nudi samo kao izborne, stoga o studentima ovisi hoće li ih ili koliko znati. Na sveučilištu u Dubrovniku na odjelu za ekonomiju i poslovnu ekonomiju na smjeru turizam nije obvezno učiti čak niti engleski jezik. S obzirom na činjenicu da Dubrovnik živi od turizma, takva informacija zabrinjavajuća. U slučaju stranih jezika primijetili smo da dolaze nam studenti koji imaju skromnu razinu predznanja, zatim neki koji barataju nekim osnovnim pojmovima, ali i studenti koji posjeduju vještine poslovnog komuniciranja na jednom ili više stranih jezika. Stočić tvrdi kako su upravo te razlike u predznanju studenata razlog izostanka stranih jezika s liste obveznih predmeta. One nisu obavezni upravo iz razloga jer smo htjeli pružiti studentima mogućnost da nastave usavršavanje stranih jezika tamo gdje su stali u srednjoj školi, a da s druge strane oni studenti koji smatraju da imaju zadovoljavajuće znanje stranih jezika mogu se posvetiti izučavanju nekih drugih predmeta koje nemaju. U turističkoj i ugostiteljskoj školi Dubrovnik, gdje poslije trogodišnje i četverogodišnje usmjerenje, uči se najmanje dva obvezna strana jezika. Recimo usmjerenje hoteljersko-turistički tehničar pokraj engleskog jezika koje uglavnom djeca donose iz osnovnih škola bira još dva strana jezika. Kuhari, konobari, oni uz engleski jezik koji imaju dobivaju drugi strani jezik. Perušina dodaje kako su jezici važni upravo zbog osnovne komunikacije među ljudima. Kako je stalo parola da je čovjek ključ uspjeha
u turizmu, a i drugim djelatnostima, ako taj čovjek barata s više jezika, onda može pružiti kvalitetniju uslugu. Na sveučilištu čini se tako ne misle. Iako pročelnik napominje kako se u Dubrovniku nudi više stranih jezika nego u drugim gradovima, propustio je spomenuti kako je na Ekonomskom fakultetu sveučilišta u Splitu poslovni engleski jezik u preddiplomskom studiju obvezan, dok je na istom fakultetu u Zagrebu moguće cjelokupan studij pohađati na engleskom. U aktualnom problemu izjasnili su se i dubrovački studenti. Dubrovnik je turistički grad, mislim, trebao bi znati, na primjer, 3-4 strana jezika. Važi posljedica da tada koliko jezika znaš, da toliko i vrijediš, tako da mi se treba što više i to bolje. Mislim da bi se trebalo na svim modelima učiti što više jezika, ne samo na turističkom. Pa pošto je turizam i vanjska ekonomija, sigurno bi bilo poželjno da je više jezika, s obzirom na smjer i to. Postavlja se pitanje zašto Dubrovačko sveučilište ne inzistira na višoj razini znanja svojih studenata, posebno s obzirom na ovisnost Dubrovnika u turizmu. U kazalištu Marina Držića održana je smotra literarnog, dramsko-scenskog i novinarskog stvaralaštva učenika osnovnih i srednjih škola Lidrano 2016. Kao i obično, na okruglom stolu su pročitani svi novinarski i literarni izrazi, a povjerenstvo je u konačnici odlučilo koje radovi odlaze na županijsku razinu. U nastupima su pokazana dostignuća sva tri izraza. Osnovnoškolci i srednjoškolci ovog puta izazvali su ovacije. Svake godine nas određeni profesori oduševljavaju svojim maštovitošću, kreativnošću. I nije lako, znate, ukupiti učenike u isto vrijeme da dolaze na probe, uvijek neko ima neke svoje obaveze. Ja i moj prijatelj i naša profesorica smo pripremali igrokaz Puž na carinskom pregledu. I što smo vidjeli ovo sad na sceni? Ja hoću biti. Što smo vidjeli na sceni? Što si nam izvela? Škola je gotova. Dobro, o čemu se radi? Radi se o tome kako je škola gotova, ja sam sretan, ja pričam što mi se dogodilo u vrijeme dok je bila škola i onda shvatim da mi je draga škola. Dubrovački zimski festival službeno je završen i to nastupom carskog ruskog baleta jednog od najpoznatijih baletnih ansambla koji je izveo Labuđe jezero. Emotivna priča o djevojci koja je pretvorena u pticu oduševila i Dubrovčane koji su ispunili dvoran u Gospinom polju, a impresivnu izvedbu nagradili su bogatim pljeskom. Dubrovnik se pozdravi od pokladne sezone. Sinoć su u Revelinu održane ultimi od karnevala već tradicionalnoj organizaciji turističke zajednice grada. Na festi su izabrane najbolje maske, a za veselu atmosferu pobrinula se grupa Teatar. Promjenjivo vrijeme uz povremenu kišu i sunčana razdoblja, tako nas je vrijeme pratilo danas, kako nas pak očekuje sutra, doznajte u idućoj minuti. Sutra prije podne u većini predjela će biti djelomice i pretežno sunčano. Sredinom dana postupan porast na oblake, prvo na Jadranu gdje će mjestimice biti i kiše. Tijekom noći na petak kiše će biti i u unutrašnjosti, a u Gorskoj Hrvatskoj i snijega. Vjetar slab prije podne i umjeren jugozapadnji. Na Jadranu umjeren zapadnjak, u Dalmaciji i sjeverozapadnjak u okretanju na jugo. Najniža jutarnja temperatura u unutrašnjosti između minus 3 i 2, na Jadranu od 3 do 8. Najviša dnevna između 8 i 12, u Gorju i niža. U našoj županiji sutra će prevladavati promjenjivi vremenski uvjeti. Temperatura zraka kretaće se oko 12 stupnjeva Celzijevih. U gradu će tijekom jutra biti oblačno s mogućim pljuskovima, a slični vremenski uvjeti nastavit će se i tijekom poslije podneva. Najniža jutarnja temperatura zraka iznosit će 3, a najviša dnevna 10 stupnjeva. Narednih dana očekuju nas promjenjivi vremenski uvjeti, umjereno do pretežno oblačno uz pljuskove. Temperatura zraka kretaće se oko 12 stupnjeva Celzijevih. Sutra u prvom dijelu dana biometeorološke prilike će biti nešto povoljnije nego prethodnih dana. No potkraj dana će se prilike ponovno pogoršavati, što će donijeti nove poteškoće ljudima osjetljivim na vrijeme. Zbog toga bi meteoropati mogli patiti od nesanice, a poteškoće kroničnih bolesnika bi se ponovno mogle pojačavati. Poštovani gledatelji, hvala vam na vašoj pozornosti. Ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije. Srdačan pozdrav!